możesz. Znam, draga moja BiH, ispod peva gradova uče Bosna i Neretva. Ura u Drinu doziva preko vječnih planina, tu su naša ognjišta, sto put krvju plaćena, sto put krvju plaćena. Mora, puno boli, puno sna, svakoj majci srce zna, sedla se od tugeta. Slobodna i ponosna, zemljo naših djedova. Tvrtko, prvi kontramanić, najmoćniji, ja sam služba. Ljubucanja tvrtka, prvo, izvršena je 26. oktober 1377. godine u mjestu Milu, nedaleko od Visoku, te je time uspostavljena nezavisna kraljevina Bosna. U dugoj i bogatoj historiji Bosne i Hercegovine posebno mjesto zauzima period od druge polovine 14. vijeka do druge polovine 15. vijeka, kada je Tvrtko I. Kotromanić Banovinu Bosnu učinio najjačom kraljevinom toga doba na cijelom Balkanu. Kraljevina Bosna uspostavljena je prije 640
2 godine, kada je tvrtko prvi krunisan, a te srednjovjekovne bosanske granice su u najvećem dijelu sačuvane i danas. Osnovi Hercegovina!